Glava 66. Ovako veli Gospod. Nebo je prijesto moj i zemlja podnožja nogama mojim. Gdje je dom koji biste mi sazidali i gdje je mjesto za moje počivanje? Jer je sve to ruka moja stvorila, te je postalo sve, veli Gospod, ali na koga ću pogledati? Na nevoljnoga i na onoga koje je skrušena duha i ko drkče od moje riječi. Ko kolje vola, to je kao da ubije čovjeka. Ko kolje ovcu, to je kao da zakolje psa. Ko prinosi dar, to je kao da prinese krv svinječu. Ko kati kadom, to je kao da blagoslavi idola. To oni izabraše na putovima svojim i duši se njihovoj mile gadovi njihovi. Izabraću i ja prema nevaljalstvu njihovu i pustiću na njih čega se boje, jer zvah, a niko se ne odazva. Govorih, a oni ne slušaše, nego činiše što je zlo predamnom i izabraše što meni nije po volji. Slušajte riječ Gospodnju koji drkčete od riječi njegove. Braća vaša koja mrze na vas i izgone vas imena mojega radi, govore. Neka se pokaže slava Gospodnja i pokazat će se na vašu radost i oni će se posramiti. Vika ide iz grada, glas iz crkve, glas Gospodnji koji plaća neprijateljima svojim. Ona se porodi prije nego osjeti bolove, prije nego joj dođoše muke, rodi djetića. Ko je igda čuo to? Ko je vidio tako što? Može li zemlja roditi u jedan dan? Može li se narod roditi u jedan put? A Sion rodi sinove svoje čim osjeti bolove. E da li ja koji otvaram matericu ne mogu roditi, veli Gospod? E da li ću ja koji dajem da se rađa biti bez poroda, veli Bog tvoj? Radujte se s Jeruzalemom i veselite se u njemu svi koji ga ljubite. Radujte se s njim, svi koji ga žaliste. Jer ćete sati sise od utjehe njegove i nasitit ćete se, saćete i naslađivat ćete se u svjetlosti slave njegove. Jer ovako veli Gospod. Gle, ja ću kao rijeku dovesti k njima mir i slavu naroda kao potok bujan, pa ćete sati. Bićete nošeni na rukama i milovani na koljenima. Kao kad koga mati njegova tješi, tako ću ja vas tješiti i utješit ćete se u Jeruzalemu. Vidjet ćete i obradovat ćete se, srca vaša i kosti će se vaše pomladiti kao trava. I znaće se ruka Gospodnja na slugama njihovim i gnjev na neprijateljima njegovim. Jer gle, Gospod će doći s ognjem i kola će mu biti kao vihor da izlije gnjev svoj u jarosti i prijetnju u plamenu ognjenom. Jer će Gospod suditi ognjem i mačem svojim svakom tijelu i mnogo će biti pobijenih od Gospoda. Koji se osvećuju i koji se očišćaju u vrtovima, jedan za drugim javno, koji jedu meso svinječe i stvari gadne i miše, svi će izginuti, veli Gospod. A ja znam djela njihova i misli njihove, i doći će vrijeme te ću sabrati sve narode i jezike i doći će i vidjet će slavu moju. I postavit ću znak na njih i poslaću između njih koji se spasu k narodima u Tarsis, u Ful i u Lud, koji natežu luk, u Tubal i u Javan i na daljnja ostrva, koja ne čuše glasa o meni, niti vidješe slave moje i javljaće slavu moju po narodima. I svu će braću vašu i svih naroda dovesti Gospodu nadar na konjima i na kolima, i na nosilima i na mazgama, i na kamilama ka svetoj gori mojoj u Jeruzalem, veli Gospod, kao što prinose sinovi Izraelovi dar u čistu sudu u dom Gospodnji. I između njih ću uzeti svećenike i levite, veli Gospod. Jer kao što će nova nebesa i nova zemlja što ću ja načiniti stajati predamnom, veli Gospod, tako će stajati sjeme vaše i ime vaše. I od mladine do mladine, i od subote do subode, dolazit će svako tijelo da se pokloni predamnom, veli Gospod. I izlazit će i gledat će mrtva tjelesa onih ljudi koji se odmetnuše od mene, jer crv njihov neće umrijeti i oganj njihov neće se ugasiti i bit će gad svakom tijelu.